O ostavci prvog čovjeka FIFA razgovarat ćemo sa našim gostom u Sarajevu. To je naš kolega, sportski novinar Sabahudin Saša Vugdalić, koji je 1998. bio član Blaterovog izbornog štaba kada je i izabran za predsjednika FIFA. Gospodine Vugdaliću, za početak 40 godina znate Sepa Blatera. Kako biste nam ga ukratko opisali? Prije svega dobroveče vašim cijenim gledalcima. Hvala vam na pozivu. Kako bi ga opisao u dvije riječi? Čovjek, institucija. Kao čovjek, znači, znao je šta želi prije 40 godina kada je bio tehnički sekretar marketinga. Kao čovjek znao je 98. zašto kandiduje za predsjednika FIFA i znao je kakvu FIFA želi. I za njegovog mandata sekretara i predsjednika, sami znate, FIFA ima 209 članica. Po vama, dakle, u kojoj mjeri je u FIFA korupcija zaista prisutna i koliko je Sep Blatter tome doprinio? Odnosno, je li ipak mogao napraviti puno više da korupcija u FIFA bude puno manje? Pa rekao bih, on je ipak na vrhu, on je taj ko odobrava svoje timove, svoje ekipe. Moram vam reći da je kada je on došao za sekretara, bilo je 15 do 18 ljudi u administraciji FIFA u Ciriju u jednim malim prostorima. U međuvremenu to je napravljena velika zgrada, sada je tu negdje oko 550 ljudi, a kada su svjetska prvenstva, onda je 2000 ljudi uključeno. On ima velike timove, posebno taj marketinški tim, i ja ipak mislim da su ljudi koji su bili u marketingu njegovog velikog povjerenja, mislim da su ga izigrali, našli su neku tu šemu. Nažalost, svijet je takav za posljednjih 10 godina. Našli su neku šemu, ima tu nešto, ali to uopšte nije trebalo Blatteru. Blatter je čovjek ceremonije, čovjek fešte, čovjek koji zna napraviti nešto. Na koncu konca, samo da vam podvučem ukratko, svjetsko prvenstvo u Africi 2010. ne bi bilo da Blatter nije odobrio kao FIFA 3 milijarde eura. Svjetsko prvenstvo u Brazilu ne bi bilo da on nije odobrio 3 milijarde eura Brazilu, normalno kredita koji je vraćen nakon svjetskih prvenstva. Dakle, sve je činio da to bude raspodijeljeno po cijelom svijetu i, kratko rečeno, čovjek kojemu treba skinuti kapu, onaj koji ima. Mnogi ipak su zadovoljni njegovim odlaskom, posebno rekao bih Englezi. Poslušat ćemo šta kaže prvi čovjek njihovog saveza o odlasku Sepa Blattera, odnosno njegovoj ostavci, a možemo, nadam se, čuti i neke reakcije nogometnih zaljubljenika širom svijeta, kako su oni reagovali na odluku koju je danas u Cirihu saopćio Sep Blatter. Ovo je sjajna vest za fudbal, sjajna vest za fudbal u celom svetu, sjajna vest za engleski fudbal. U svakom slučaju sjajna vest za fudbal. Sada moramo da gledamo u budućnost, moramo da sredimo stanje u ovoj organizaciji. Ovako je dobar dan za fudbal, besmislen je ako će organizacija nastaviti da deluje kao protekli 20 godina. Vratit ćemo se još malo temi dana, ostavci Sepa Blattera. Vratit ćemo se našem gostu, Sabahudinu Vugdaliću. Riješili smo male tehničke probleme. Gospodine Vugdaliću, znamo da se povukao jordanski princ. Hoće li on ponovo možda utrku ili možemo očekivati nekog novog Blatterovog nasljednika? Kako vidite borbu za moć u FIFA i borbu za odabir Blatterovog nasljednika? Pa kratko rečeno, mislim da je već na kongresu se znalo, rekao sam već, UEFA imala jedan svoj sastanak, glasali su za Blattera, znali su da će on podnijeti poslije ostavku. Sada ostao u igri, po meni, samo Platini i gospodin Prag iz Holandije. Jordanski princ mislim da neće imati više šanse, a inače Blatter, kada je Platini došao na čelo UEFA, rekao je ovo je moj nasljednik. Tako da će tu biti jedna borba između Njemačke i Francuske. Ako Platini ode na mjesto prvog čovjeka FIFA, onda na mjesto prvog čovjeka UEFA dolazi vjerojatno čovjek iz Njemačke. Sve skupa, na kraju mogu reći samo, ako je ovo kraj našeg razgovora, da gospodin Blatter je veliki čovjek, dosta ostavlja za sebe, doveo je reprezentaciju svijeta u Bosnu i Hercegovinu, u Sarajevo. Prije UEFA je primio Bosnu i Hercegovinu u FIFA i to se nikad zaboravio kao njemu i kao Samaranu. Prema tome, kratko rečeno, čovjek na svom mjestu, a što je imao pogrešne saradnike, to je drugo pitanje. Hvala puno, gospodine Vugdaliću. Sigurno da će biti prilike da i u buduće razgovaramo o tome šta će odlazak Sepa Blattera donijeti i značiti za svjetski nogomet u budućnosti.